drugom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine otkupitelju svijeta Bože, Duše sveti Bože, Sveto trojstvo jedan Bože, Sveta Marijo, Sveti Ivane Pavle II, Sveti Ivane Pavle drugi veliki papa, Sveti Ivane Pavle II namjesniče Kristov na zemlji, Sveti Ivane Pavle II nasljedniče Svetoga Petra, Sveti Ivane Pavle II poglavaru crkve 20. stoljeća, Sveti Ivane Pavle II koji si uveo kršćanstvo u 3. tisućljeće, Sveti Ivane Pavle II koji si bio potpuno predan Gospi u znaku Totus Tuus, Sveti Ivane Pavle II ljubitelju Svete Krunice, Sveti Ivane Pavle II zagovorniče ekumenizma, Sveti Ivane Pavle II hodočasniče u Marijanska svetišta, Sveti Ivane Pavle II marljivi apostole, Sveti Ivane Pavle II navjestitelju evanđelja, Sveti Ivane Pavle II poslušan poticajima Duha Svetoga, Sveti Ivane Pavle II navjestitelju Božjega milosrđa, Sveti Ivane Pavle II čuvaru crkvenog nauka, Sveti Ivane Pavle II apostole drugog Vatikanskog koncila, Sveti Ivane Pavle II apostole Euharistije, Sveti Ivane Pavle II apostole bolesnika, Sveti Ivane Pavle II apostole suvremenih medija, Sveti Ivane Pavle II učitelju istine, Sveti Ivane Pavle II prijatelju malenih, Sveti Ivane Pavle II prijatelju mladih, Sveti Ivane Pavle II osnivaču Dana mladih, Sveti Ivane Pavle II hrabri propovjedniče, Sveti Ivane Pavle II neustrašivi proroče, Sveti Ivane Pavle II neustrašivi proroče, Sveti Ivane II neumorni putniče, Sveti Ivane Pavle II koji si praštao neprijateljima, Sveti Ivane Pavle II uzore kršćanima, Sveti Ivane Pavle II zagovorniče sretne smrti, Sveti Ivane Pavle II uzore umiranja, Sveti Ivane Pavle II primjeru svetosti, Sveti Ivane Pavle II ljubitelju siromaštva, Sveti Ivane Pavle II proglasitelju svetaca i blaženika, Sveti Ivane Pavle II glasniče ugnjetenih, Sveti Ivane Pavle II veliki u trpljenju, Sveti Ivane Pavle II zagovorniče svih naroda kod Boga, Sveti Ivane Pavle II ljubitelju hrvatskog naroda, Jaganjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, Jaganjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, Jaganjče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, moli za nas Sveti Ivane Pavle II, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, koji si svetoga papu Ivana Pavla II postavio za pastira svoje crkve, daruj nam da po njegovu zagovoru hrabro ispovjedamo svoju vjeru, ljubimo crkvu katoličku, njegujemo posebnu pobožnost prema Majci crkve, te da jednom po njegovu zagovoru dospijemo u kraljevstvo nebesko, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. O sveto trojstvo, zahvaljujemo ti što si crkvi darovalo papu Ivana Pavla II, te je u njemu zasjala nježnost tvoga očinstva, slava križa Kristova i sjaj duha ljubavi. Pouzdajući se sasvim u tvoje beskrajno milosrđe i u Marijin majčinski zagovor, on nam je pružio živu sliku Isusa dobroga pastira i pokazao da je svetost, kao najviši oblik redovita kršćanskog života, put koji možemo postići vječno zajedništvo s tobom. Daj nam njegovim zagovorom, a po tvojoj volji, milost prestanka ove pandemije koja muči čitavi svijet. Po Kristu Gospodinu našemu. Kardinal Điviš je preporučio i da molimo čin posvete svijeta Božje milosrđu i to ćemo sad zajedno učiniti.
Bože, milosrdni Oče, koji si objavio svoju ljubav u svom Sinu Isusu Kristu, a na nas je izlio u Duhu Svetom Tješitelju. Večeras, ovdje pred kipom svetog Ivana Pavla II, povjeravamo ti sudbine čitavog svijeta i svakoga čovjeka. Sagni se nad nas grešnike, ozdravi našu slabost, porazi svako zlo, učini da svi stanovnici zemlje dožive tvoje milosrđe, da bi u tebi, Bogu jedinom i trojstvenom, uvijek nalazili izvor nade. Vječni Oče, po pregorkoj muci i uskrsnuću svoga Sina, bude milosrdan nama i cijelome svijetu. Amen. Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu, odsad idem kamo šalješ me ti. O Bože, zar si pozvao mene, tvoje usne moje rekoše ime, svoju lađu sada ostavljam žalu, odsad idem kamo šalješ me ti.